Saznajte jeste li kandidat za refraktivnu ugradnju leće ili za lasersku korekciju dioptrije u Poliklinici Ritz. Ako pacijent je napunio 40 godina, obično taj pacijent za refraktivnu ugradnju leće jer onda korigiramo dioptriju na svim udaljenostima sa ugradnjom umjetne intraokularne leće, odnosno daljinu, srednju distancu i čitanje. Kad dođe mlađi pacijent, onda obično njemu preporučujemo to lasersko skidanje dioptrije jer ima još uvijek dosta jaki očni mišići. Pacijenti mogu napraviti refraktivnu ugradnju leće ako su već imali lasersku korekciju dioptrije. Ako napravimo refraktivnu ugradnju leće, osoba više ne može dobiti mrenu jer mrena to zamućenje prirodne leće, a sa refraktivnom ugradnjom mi usisavamo tu prirodnu leću i stavimo na njezino mjesto prozirno umjetnu leću koju se više ne može zamuciti. Nakon laserskog skidanja dioptrije pacijent treba biti neko vrijeme u tamnom prostoru, nositi zaštitne naočale. Nakon refraktivne ugradnje leće, pacijent već taj dan nakon operacije može sve gledati, sve vidjeti. Preporučujemo da napravite refraktivnu ugradnju leća u Poliklinici Ritz jer ovdje kad dođete napravimo sav kompletan pregled, svu cijelu obradu. Imamo skroz individualni pristup svakom pacijentom koji dolazi u Polikliniku Ritz.